Veliki pozdrav, dragi moji ko-kreatori. Evo, danas pričamo o ljubavi. Evo, uvijek kad je nekakva ljubav u pitanju, ja želim biti prigodno obučena, tako da slavim ljubav skupa s vama. Danas ću odgovarati na pitanje koje me jako često pitate i molite da obradim video, a to je ljubav. I ovako malo detaljnije kako privući partnera u svoj život, kako privući ljubav. I evo, ja ću vam ispričati svoju priču jer često me pitaju, pogotovo na seminarima, evo, kad vide, Saša uvijek sa mnom ide i pa me pitaju kako zapravo smo se nas dvoje spojili, kako nas je svemir spojio i kako sam ja manifestirala njega, ali i on mene. Ajmo samo prvo malo ovako općenito. Dakle, poznavajući zakon privlačenja, znate da zapravo isto vibrira istome. Dakle, da biste privukli ljubav, morate biti ljubav, morate vibrirati zaljubljeno, a kako, objasnit ću vam evo detaljno u današnjem videu. Dakle, ono što je važno to je prestati govoriti da nema ljubavi, prestati govoriti da su sve žene ovakve, da su svi muškarci onakvi, da nema normalnog za vas ili normalne za vas, prestati primjećivati da je nema. Dakle, morate živjeti ono što želite doživjeti. Ja ću vam na svojoj poslije priči objasniti točno kako sam ja to radila i kako sam privukla ljubav. Dakle, ono što vi želite je osjećaj zaljubljenosti, ono što vi želite je dakle imati partnera. Mi volimo nekako reći, ajde daj ti meni prvo to pa ću se ja tako osjećati. To u svemiru tako ne ide. Vi prvo morate se tako osjećati da biste to privukli. Dakle, da biste privukli ljubav, morate biti zaljubljeni. Morate vibrirati zaljubljeno. U što ćete vi biti zaljubljeni? To svemir ne zna. Svemir ne zna razliku između istine i vizualizacije. Svemir ne zna da li vi zaista to doživljavate ili samo maštate. Svemir vam to daje. Dakle, morate jednostavno glumiti da ste zaljubljeni. Ima izvrstan video na YouTube od Abrahama Fake it till you make it. Znači, glumi dok se to ne dogodi. To sam ja radila. I evo, nedavno je na seminaru jedna divna, divna, divna cura, drugi put je došla na seminar, digla se i rekla, ljudi, sve je ovako kako Ana priča. Nakon prvog seminara radila evo ovo što ja sada vama pričam i evo sad je u vezi, dakle, prošlo je 2, 3 mjeseca, tako da evo, to me jako, jako raduje. Pozdrav njoj ako gleda. Dakle, kako bi se vi osjećali da vam sad stigne idealan partner? Dakle, kakve biste emocije imali? Tako se morate osjećati. Jel shvaćate? Znači, emocija, vibracija zaljubljenosti kojoj težite i vibracija onoga gdje ste sad ne idu zajedno. I zato ne možete privući partnera. Morate vibrirati tako. E sad, kako to napraviti? Kako privući idealnog partnera? Sad ću vam ispričati kako sam ja to radila u nekim trenucima, pa će vam evo biti lakše. Dakle, ja bi legla navečer u krevet, zamišljajući da je netko pored mene. Dakle, nisam ležala misleći kako sam sama, joj da mi je biti s nekim, joj, nego sam zamišljala da pored mene leži moj idealan muškarac. I da je tu. Kako bi se osjećala da je tu? Legla bi navečer, zamislila bi da me s leđa onako zagrli. Kako bi se osjećala? Jer sam znala da je dosta 68 sekundi da krene manifestacija. Dakle, zadržite tu misao barem 68 sekundi i krenit će prema vama to. Dakle, to sam zamišljala. Ako možete sve ovo provjeriti što vam ja pričam, jer na Facebooku se možete spuštati
dole ispod i vidjeti na mom timeline-u, ja sam glumila da sam se zaljubila. Ja sam stavljala slike ove, muškaraca i žene. Stavila sam jednu sliku leptirića u trbuhu. Kad su me pitali da li si se zaljubila, o, Ana ima nekog, ja sam odgovarala da. Stavljala sam pjesme ljubavne. Jednostavno sam se ponašala kao da sam zaljubljena. Jer shvaćate, jer sam znala da ću tako privući muškarca kojeg želim. Također nisam ni odbijala druge muškarce koji nisu bili ono što sam ja željela. Sad ću vam objasniti zašto. Gdje ljudi griješe? Žele takvog partnera ili partnericu i onda im uđe u život netko ko nije taj idealan i oni ga odbijaju. I primjećuju kako nije idealan i to. Upravo muškarac s kojim sam ja provodila vrijeme je zaslužan zašto sam ja danas sa Sašom. Jel shvaćate? Dakle, da sam ja u tom muškarcu primjećivala ima ovu manu, ima ovu manu, ima ovu manu, nije to. Ja danas možda ne bi još bila sa Sašom. Ali upravo sam u tom muškarcu tražila vrline, znala da je tu jer tad treba biti. Bilo mi je lijepo s njim, provodila dane, večeri, pice, izlaske, gledali filmove, smijali se. Iz njega vadila ono najbolje. Znači, fake it till you make it. Jer shvaćate, znači, uzmite iz onoga s kim ste trenutno, ako ne želite prekidati vezu, najbolje. Tu vrlinu želim u svom idealnom, tu vrlinu želim u svojoj idealnoj ženi, takvu, takvu. Znači, usredotočite se na ono što želite. Ja bi džogirala, ja bi slušala ljubavne pjesme, ja bi spotove u glavi snimala, u mašti. Pa šta imate drugo raditi? Imate stati misliti kako ga nema ili imati svoje scenarije i to proživiti. I jednostavno, poslije ću vam ispričati točno kako smo se Saša i ja spojili, ali dakle, to je ono gdje sam ja vibrirala sve više svom idealnom partneru. I upravo taj muškarac, dakle, s kojim sam provodila vrijeme na sam Božić, nismo skupa izašli vanka iz nekog razloga, sad znam iz kojeg, nego je mene jedna druga prijateljica zvala na jedan tulum. Znači Božić 25.12. Di sam ja rekla, ma šta znam, di ću, ne znam nikoga tamo, oću, neću, oću, neću, ma neću, ma oću. I ja odem. Dođem na taj tulum, na tom tulumu Saša. Uopće ga nisam doživjela u prvi moment, ni on mene, tako da evo tu smo se zabavljali, izašli smo vanka. Vanka je svak bio na svojoj strani u tom društvu i u jednom trenutku Saša dođe do mene, uhvati me i poljubi me u čelost. Čekaj, reći polako, polako. U tom trenutku prijateljica slika to. Ja ću vam staviti sliku na kraju videa. Dakle, u tom trenutku prijateljica svemir slaže sve. Slika kako on mene ljubi. I opet svak ode na svoju stranu, nikakav doživljaj poseban tu nije bio, prijateljski, tek smo se upoznali, Bože moj. I sljedeći dan ona objavi na Facebooku sliku i netko prokomentira dole ispod, Saša, ljubiš žensku, a gledaš okolo. A ja napišem, ma nije ovo ti onaj poljubac kao kad djeda ljubi unuku. Dakle, u čelo, mislim, bez veze. I dobro. I nakon dan dva je u mene bio tulum, gdje je došao i Saša, jer smo se sad upoznali, već došlo je to cijelo društvo. I u jednom trenutku je Saša meni rekao najljepšu rečenicu koju mi je ikad iko rekao, a to je gori, dakle, drugi put u životu kad me sreo, rekao je tebe bi oženio. Gdje sam ja rekla, joj, super, zašto bi mene oženio? On je rekao, tebe bi oženio jer bi mi ti prvo bila prijateljica, pa tek onda žena.
To je bilo nešto najdivnije što je meni iko rekao i mislim da je to zaista vrhunac partnerstva, biti prijatelj, pa tek onda ljubavnik i muž i žena, sve drugo. Tako da evo tu dobio je veliki plus u tom trenutku, ali još uvijek ništa nije bilo, ništa doživljavala sam kako prijatelja. I bio je, dakle, doček nove godine, Saša je išao u klub jedan, ja sam išla na jedan privatni tulum. Kažem, čuli bi se onako preko fejsa, poruka, ništa još uvijek nije bilo. Međutim, svemir, kad ima plan, ima plan. Dakle, nova godina, većina mog društva je otišla u taj klub gdje je bio i Saša. Ja sam otišla na privatni tulum sa svom prijateljicom. Dakle, cijelu novu godinu ja nisam mobitel uzela u ruku. Mi smo pili, plesali, muzika, jel, doček nove godine. U 2 sata ujutro ja uzimam mobitel da vidim kome sve zvao i da idem čestitati roditeljima. Čim sam uzela mobitel u ruku, zvoni mobitel Saša Dvornik. Ja se javljam, govorim, halo. Govori on, sretna ti nova godina, Ana. Ja ga danas pitam zašto si ti nazvao, on kaže nemam pojma, došlo mi je. Došlo mi jednostavno da te nazovem onako prijateljski. I sretna nova godina, sretna nova godina i tebi, kako si, je dobro, kako je dole, super, tebi super, bog, bog. Ja poklopim i meni nešto ne da mira. E sad ipak na scenu stupa svemir, jer sad ćete vidjeti, napravila sam nešto što nikad u životu nisam napravila. Ponovno zovem Sašu i govorim, ako ja dođem u taj klub dole, hoćeš me uvesti, jer se plaća upad nova godina i to, već je bilo 2 sata, govori on, hoću. I ja, ljudi moji, sa tog tuluma sjednem u auto, i odem, ne znam uopće koliko da vam objasnim da je to udaljeno, bila sam u Mravincima, išla sam u Vanile, u Hemingwaya. Dakle, 2 sata ujutro, doček nove godine, naravno da sam malo i popila, jel? Sama sam cata, sam sjela u auto od točke A do točke B. Nikad u životu to nisam napravila, ni prije ni poslije. Bez ikakve namjere išla sam, jer sam išla, jer me neko mi je rekao idi. I tako sam došla dole, kažem još uvijek bez ikakve namjere. Tu sam provela večer sa Sašom gdje me tretirao jako lijepo kao damu, dobio puno pluseva tu večer. I eto ga, od tada smo zajedno, od 1.1. smo mi zajedno, tako da evo, 1.1. će biti 2 godine. Stavit ću vam sliku nakon ponovno 25.12. ove godine smo istu sliku napravili na istom mjestu gdje je nastala i ona prva fotografija koja je evo zaslužna za cijeli ovaj put, jer evo da nije bilo ne bi nastavljena možda bila nikakva komunikacija između nas dvoje. Tako da svemir, ljudi moji, to posloži, nikad s nikim u životu nisam se bolje slagala nego s njim, lonac i poklopac definitivno, yin i yang, tako da zaista svemir zna što radi, evo, uskoro 2 godine prekrasne ljubavi, tako da vjerujte, pustite se, međutim, ono što je važno, to je, znate kad je došao? Kad sam ja otpustila. Kad sam otpustila. Možda je to trajalo od kad sam ja počela se tako ponašati da sam zaljubljena, znači svjesno privlačiti. Možda je prošlo jedno 4-5 mjeseci. 4-5 mjeseci i dan prije ili 2 dana prije, točno se sjećam, rekla sam, znaš šta? Ako moram biti sama do kraja života, biti ću sama. Rađe ću biti sama, sretna, ispunjena, zadovoljna nego u krivim vezama. Onog trenutka kad sam prihvatila da ako treba da ću biti sama u životu, tada je manifestirala se ljubav. Kad sam otpustila. Ovo ja jako detaljno na seminarima objasnim, tako da ne primjećujte da ih nema, jer ja to uvijek kažem. Kako znate da se vaš idealan partner upravo ne razvodi? Ili je na putu, pa se mora vratiti? Možda je vaš idealan partner Talijan koji će doći u 8. mjesec
na odmor negdje gdje ste vi. Mislim, nemojte primjećivati da ih nema jer svemir slaže u najbolje moguće vrijeme, zaista u najbolje moguće vrijeme. Tako da budite zaljubljeni, pjevajte pjesme, pišite statuse, slavite ljubav. Onda ćete shvatiti da vam ne treba druga osoba da budete zaljubljeni i kad to shvatite, tada će vam doći idealan partner, idealan muškarac, idealan žena za vas. Ne idealan, ne znam čemu, nego za vas. Savršen za vas. Dobro, tako da evo, kako privući ljubav, slavite ljubav, volite se, budite zaljubljeni u sebe, budite zaljubljeni u ljubav, fake it till you make it, ne primjećujte da ga nema, ne možete mi pisat, Ana radim to, ali ga nema. Ja vam samo vratim nazad poruku, ali ga nema. To vam svemir čuje, neka tako bude. Ana, radim sve, ali nema partnera. Neka tako bude. Dobro, eto ga, nadam se da sam malo pojasnila i ispričala vam svoju priču za koju me često pitate. Ne primjećujte da nema ljubavi. Tu je ljubav, tu je vaš idealan partner i vaša idealna partnerica, samo vi još niste tu. Dođite na vibraciju, kako bi se osjećali da ste zaljubljeni. Kad se tako počnete osjećati, postat ćete zaista, zaista zaljubljeni i manifestirati ljubav. Puno vas volim. Uživajte u ljubavi. Bok.